Dragi učenici 8. razreda, dobrodošli na sat hrvatskog jezika. Danas ćemo u okviru teme Zeleni planet raspravimo promišljati o klimatskim promjenama. Na ovom ćete satu kritički promišljati o klimatskim promjenama, pročitati i interpretirati tekst o aktualnom stanju u vezi s klimatskim promjenama, analizirati infografiku o strategijama borbe protiv klimatskih promjena, promišljati o klimatskim promjenama u svijetu, Hrvatskoj i lokalnoj zajednici, interpretirati tekstove o metodama prilagodbe klimatskim promjenama, analizirati zemljovid s obzirom na provedbu akcijskih planova prilagodbe klimatskim promjenama i napisati vlastiti plan sprječavanja klimatskih promjena. Za praćenje ove video lekcije pripremite olovku, bilježnicu i računalo, tablet ili mobitel s pristupom internetu. Na početku promotrite fotografije i izrazite svoj dojam o njima. I to tako da ukratko objasnite problem koji je prikazan na fotografijama. Zapišite i tri imenice kojima imenujete svoje stavove prilikom promatranja fotografija. Onda zapišite i tri pridjeva kojima opisujete svoje raspoloženje dok promatrate fotografije. Oblikujte jednu rečenicu kojom biste potaknuli ljude na rješavanju problema prikazanoga na fotografijama. U konačnici, imenujte krivca za ekološke probleme koji su prikazani na fotografijama. Svi se možemo složiti da je krivac za ekološke probleme čovjek, čije svjesno ili nesvjesno uništavanje okoliša pridonosi klimatskim promjenama na Zemlji. Promotrite ovoga čovjeka na fotografiji. Objasnite simboliku nacrtanih mišićavih ruku, a potom njegova izraza lica i tjelesnog stava. Primijetili ste da unatoč snažnim rukama koje su simbol njegove moći, čovjek stoji tužan, jer je moćniji kada si šteti pridonoseći klimatskim promjenama koje ga uništavaju, nego kada se štiti od njih. Malo prije sam spomenuo pojam klimatske promjene. Siguran sam da ste za te promjene već čuli, a možda i znate nešto o njima. Zapišite asocijacije na izraz klimatske promjene, a potom objasnite njegovo značenje. Klimatske promjene o kojima u posljednje vrijeme sve češće možete čuti, promjene su u klimi tijekom vremena, bilo zbog prirodnih promjena ili promjena koje su rezultat ljudskih aktivnosti. Nakon što smo odredili značenje pojma klimatske promjene, pročitajte tekst o aktualnom stanju u vezi s klimatskim promjenama i zabilježite prema smjernicama. Oblikujte u jednoj rečenici zaključak Međunarodnog panela za klimatske promjene. Navedite probleme na koje upozoravaju znanstvenici, autori izvješća o klimatskim promjenama. Izdvojite iz teksta rečenicu koja upućuje na promišljanja o rizicima u budućnosti. Zaključak Međunarodnog panela za klimatske promjene mogli ste sažeti ovako. Klimatske su promjene, neizbježne, ali se rizici mogu smanjiti našim djelovanjem. Problemi koji su posljedice klimatskih promjena nabrojeni su u drugome odlomku. A posljednja rečenica upućuje na promišljanja o rizicima u budućnosti. Klima se sve više mijenja, njezine su promjene sve brže. Jeste li razmišljali o tome da mi ljudi možemo doprinijeti ublažavanju takvog stanja? U kratkom upitniku koji se nalazi pred vama zaokružite točno ili netočno ovisno o vlastitom poznavanju mjera sprječavanja klimatskih promjena. Pretpostavljam da ste upoznati s nekim mjerama djelovanja na klimatske promjene. Jeste li znali da je u prosincu 2015. godine potpisan Pariški sporazum, na kojem su se zemlje svijeta prvi put dogovorile da će ulagati zajedničke napore u otklanjanje učinaka klimatskih promjena, ponajprije smanjenjem emisije stakleničkih plinova.
Hrvatski sabor na sjednici 7. travnja 2020. godine usvojio strategiju prilagodbe klimatskim promjenama u Republici Hrvatskoj za razdoblje do 2040. godine s pogledom na 2070. godinu. Brojni hrvatski gradovi razvili su strategije prilagodbe klimatskim promjenama na lokalnoj razini. Za početak ćemo se zadržati na svjetskoj i europskoj razini brige o prilagodbi i sprječavanju klimatskih promjena. Analizirajte infografiku, u rječniku istražite značenje nepoznatih riječi i zabilježite prema smjernicama. Na temelju infografike objasnite što je obveza zemalja koje su potpisale sporazum. I odredite koliko će godina proći od potpisivanja sporazuma do prvoga pregleda globalnog napretka. Mogli ste zaključiti da su se zemlje obvezale na izradu nacionalnih planova za smanjenje emisija stakleničkih plinova i da će te obveze preispitivati svakih 5 godina. A da će od potpisivanja sporazuma do prvoga pregleda globalnog napretka proći 8 godina. Nastavite s analizom infografike i objasnite značenje crteža na dnu infografike u odnosu na cilj stvaranja klimatske neutralnosti, odnosno stanja u kojem klimatske promjene ne napreduju. Što prikazuju ti crteži? Na koji su način povezani s procesom zaustavljanja klimatskih promjena? Mogli ste zaključiti da crteži prikazuju razne načine utjecaja na klimatske promjene, kao što su iskorištavanje sunčeve energije, razvrstavanje otpada, iskorištavanje energije vjetra itd. A sada i vi pokušajte napisati jedan kvalitetan prijedlog za sprječavanje klimatskih promjena u svijetu. Zamislite da ste sudjelovali na potpisivanju Pariškog sporazuma. Prisjetite se najizraženijih ekoloških problema u svijetu ili proučite na internetu, odaberite jedan i napišite nekoliko rečenica koje biste uputili ostalim članovima s ciljem rješavanja toga problema. Još malo razmislite o svojem prijedlogu i odmorite se prije nego što nastavimo promišljati o klimatskim promjenama, no sad u Hrvatskoj. Promislite o nepogodama u Hrvatskoj uzrokovanima klimatskim promjenama. Prisjetite se, možete razgovarati i s nekim odraslim, zapišite odgovore i nadopunite niz svojim primjerom posljedica klimatskih promjena. Koliko ste zimskih dana proteklih godina proveli igrajući se u snijegu? Kolike su temperature zraka obilježile ljetne mjesece proteklih godina? Koliko su učestala olujna nevremena praćena jakom tučom? Vjerujem da su vas odgovori na pitanja osvijestili da se klima zaista mijenja. Uz ova pitanja, odnosno svoje odgovore, mogli ste spomenuti i velika odlagališta otpada, prirodne nepogode kao što su oluje, požari, poplave, onečišćenje zraka i drugo. Sada pročitajte sažetak teksta Strategije prilagodbe klimatskim promjenama Republike Hrvatske i zabilježite prema smjernicama. Izdvojite dva cilja Strategije prilagodbe klimatskim promjenama Republike Hrvatske. Objasnite što su akcijski planovi strategije, što sadržavaju i kada će se donositi novi. Ciljevi strategije jesu ciljevi koji su podcrtani zelenom linijom. Akcijski planovi predstavljaju planove djelovanja, odnosno prilagodbe klimatskim promjenama. Sadržavaju razradu mjera i aktivnosti, a donosit će se svakih 5 godina. Ako želite, možete proučiti cjeloviti tekst strategije na poveznici koja se nalazi na prikazu. Da biste saznali kako se o klimatskim promjenama promišlja na lokalnoj razini, proučite zemljovid i zapišite prema smjernicama.
Na zemljovidu su označeni gradovi i dokumenti u kojima su predstavljeni lokalni akcijski planovi prilagodbe klimatskim promjenama. Otvorite zemljovid na poveznici i zapišite bilješke. Zemljovid možete uvećavati, a prema vlastitom izboru i proučiti koji dokument. Navedite tri hrvatske regije u kojima je razvijenija svijest o potrebi djelovanja na prilagodbu klimatskim promjenama. Izdvojite dva dalmatinska grada s planovima prilagodbe klimatskim promjenama. Usporedite akcijsko djelovanje u Slavoniji s ostatkom Republike Hrvatske. Navedite nekoliko problema povezanih s klimatskim promjenama u svojem gradu ili mjestu. Postoji li u vašem ili obližnjem gradu akcijski plan prilagodbe klimatskim promjenama? Proučite zemljovid. Objasnite jeste li prepoznali koje mjere djelovanja u svojem gradu ili mjestu. Analizom ste zemljovida mogli zaključiti da je svijest o potrebi djelovanja na prilagodbu klimatskim promjenama razvijenija u Istri, Hrvatskome Zagorju i Međimurju. Među dalmatinskim su gradovima s akcijskim planovima prilagodbe klimatskim promjenama, na primjer Zadar, Dubrovnik, Vodice i područje za obalne akcije. A najslabije akcijsko djelovanje karakteristično je za Slavoniju. Sada vas pozivam na još jedno promišljanje o klimatskim promjenama i to u vašem mjestu ili gradu. Zamislite da ste gradonačelnik ili načelnik, odaberite onu klimatsku promjenu koju smatrate najizraženijom i osmislite plan djelovanja koji ćete predstaviti svojim suradnicima. Neka vaš plan sadržava opis problema, moguća rješenja problema, vrijeme potrebno za ostvarenje cilja, iznos financijskih sredstava potrebnih za rješavanje problema. Svojem planu možete dodati još neke sastavnice. Za kraj ove video lekcije možete odabrati jedan od triju ponuđenih zadataka za samostalan rad. Dragi učenici, stigli smo do kraja današnje lekcije. Promišljajte o klimatskim promjenama i o tome da mijenjanjem sebe i svojega odnosa prema zemlji činite dobro svima. Želim vam ugodan dan i srdačno vas pozdravljam.